Bok svima, ja sam Ivana, hvala vam što ste i ovu srijedu ovdje na mom YouTube kanalu. Znaš šta mi se dogodilo neki dan? A viš kako sam odmah na ti prešla? Ne mogu ja. Ne mogu izdržati dugo. Kad imam dojam da se znamo 100 godina, pa kako ću vam onda govoriti svima vi? Nekad vi, nekad ti, može i to. Što mi se dogodilo neki dan? Muž me nagovorio da gledamo film koji se zove Djevojka iz vlaka. U njemu glumi sjajna Emily Blunt, jedna od mojih najdražih glumica. Međutim, ja sam se odmah nekako bunila jer sam vidjela da se radi o krimiću i onda očekuješ da će se tu dogoditi nešto što baš ne voliš vidjeti. Međutim, odgledala sam taj film, odgledali smo ga oboje i film je odličan, ali je izuzetno težak. I ono što je bio moj dobar osjećaj prije toga je to da ja više takve filmove ne mogu gledati. Ja sam cijelu noć sanjala, neko me ganjao, neko je nekog ubio, krv na sve strane. Uglavnom, katastrofa. Probudila sam se ujutro sva izmučena i izmoždena. I isto tako kako od kad sam rodila, ne mogu više gledati ono totalno krvave filmove. Ne mogu, jer stalno razmišljam o tome da su to nečija djeca. I jednostavno ne mogu. Neke filmove ja više ne mogu gledati. Horore nisam mogla gledati ono nikad, otprilike. Pogledala sam Hitchcockove Ptice, Psiho i Carrie i to su jedna tri horora. Druge više ne mogu gledati. Zašto? To mi apsolutno, pa ja možemo to i tako reći, ruši mi vibraciju. Ja se nakon toga osjećam grozno. I zbog toga upravo vam želim ispričati 5 od 55 filmova koje vam mogu sada preporučiti, ali evo, sjetila sam ih se 5 koji apsolutno dižu vibraciju i nakon njih se sasvim sigurno osjećaš bolje i ljepše ili ti daju neke lijepe ideje. Prvi i moj apsolutno najdraži film koji sam gledala ne znam koliko puta, znam ga na pamet i obožavam ga, zove se Zapravo ljubav. Dakle, uz film Divan život, moj apsolutno najdraži božićni film, Hugh Grant, o kojem, cure, ne moramo raspravljati, jel tako? Dakle, njam, ona scena u kojoj čovjek dođe na vrata ženi svoga prijatelja i pokazuje joj, izjavljuje svoju ljubav preko papira. Nadam se da će tu scenu upravo naći, da vam se tu gore vrti, voljela bih da mi to uspije. Uglavnom, divan film, a ona scena na kraju sa aerodroma, svi koji su gledali film znaju o čemu pričam. Dakle, ja na to plaćam, makar to gledam 1500 puta. Dakle, moj film broj 1 za osjećati se bolje, apsolutno Zapravo ljubav. Drugi film na koji vam želim skrenuti pažnju zove se Šalji dalje. To nije radostan film, zapravo ispadne vrlo tužan film na kraju, ali ima tu predivnu, predivnu ideju slanja dobrote. Ono na što sam vas pokušala motivirati prošli tjedan i toliko sam radosna što mi je to tako fantastično uspjelo. Dakle, film Šalji dalje, film koji svako ko misli dobro, duboko, duhovno o ovom životu u kojem smo sada, mora pogledati. Genijalan, Bože moj, kako se zove? Da, baš on. Njega se ne mogu sjetiti. Alzheimer mi je u glavi. Dakle, obožavam tog glumca, a i on, ovaj mali klinac, je u filmu fantastičan. Dakle, svakako morate pogledati taj film. Idući film je, mnogi će se sa mnom složiti, jedan neobičan izbor. Zove se Sliding Doors, ne mogu se sjetiti kako se zove na hrvatskom, ovako se zove na hrvatskom. Dakle, film u kojem glavnu ulogu glumi Gwyneth Paltrow. Zanimljiv je po tome što u jednom trenutku filma radnja stane i mi počnemo gledati istovremeno što se događalo u jednoj verziji tog života, te glavne glumice, i što bi se događalo u drugoj verziji. Dakle, kojim je sve putevima njezin život mogao tu krenuti. Evo sad se ježim dok se sjetim toga filma. Genijalna ideja koja će vas apsolutno motivirati da uvijek u životu birate ono čemu vas vodi vaša radost, recimo to tako. Dakle, izvrstan film. Još jedan film koji je zapravo sada logičan izbor, s obzirom na to da smo svi koji se nalazimo
ovdje podosta u duhovnosti, je film koji se zove Jedi, moli, voli. Jedna od mojih najdražih knjiga. Film je također fantastičan. Julia Roberts u njemu apsolutno, apsolutno briljira. Vjerojatno će vas film motivirati na to da pročitate i knjigu ako niste. Motivirat će vas na to da i dalje čitate knjige. U svakom slučaju, krasan osjećaj nakon toga filma. I još jedan film koji je potpuno neobičan izbor, za koji nisam uopće čula do prije koji tjedan. Srećom mi je jedna od pratiteljica na YouTube-u ukazala na njega. Film se zove Mirni ratnik. Nikad čula. Genijalan, duhovan film, prepun tako dobrih ideja da ga gledaš, čovječe, sa papirićem i zapisuješ te izjave. Jako, jako dobar film, potpuno, dakle, nepoznat. Ljudi uopće ne znaju za njega, ali stvarno fantastičan film. Evo, nadam se da sam vam dala neke ideje, nešto što možete gledati ovo ljeto, jer gdje ćeš bolje vrijeme za gledanje filmova nego ljeti. Dakle, ukoliko filmove ne možete nabaviti u videotekama, koje su sad već više stvarno, ima ih jako malo, moram otkriti trik. Dakle, meni su klinci rekli da koji god film želiš gledati online, ukucaš naslov filma na engleskom i napišeš samo online watch for free. Jel? I izaći će vam neki različiti linkovi, pa ćete često tamo naći i titlove, doduše na engleski, ali vjerujem da, da baratate jezikom i da vam to neće biti problem, pa evo, na takav način možete pogledati svaki od tih filmova. A ono što bih stvarno voljela, kao u mome videu gdje sam vam preporučila pet knjiga koje pomažu, dajte ovdje pišite koji su filmovi vama, ono, vaših top 5, to jest vaših 5 najdražih filmova nakon kojih se vi osjećate bolje. Jedva čekam to čuti, jedva čekam ih sve pregledati. Ono što vam još moram reći sada za kraj, vidimo se jednu srijedu, ali ne znam koja će to srijeda biti. Nemam mogućnost snimati videe neko određeno vrijeme, ali jako brzo se vidimo jednu od idućih srijeda. Ono što će vam, ukoliko me dalje želite pratiti, olakšati priču, klikneš ono besplatno, pretplati me i doći će vam obavijest kad sam stavila novi filmić. Znate kako je, ljeto dolazi i neke stvari jednostavno tehnički ne mogu izvesti, ali ono što je sigurno, falit ćete mi jako, ali pa vidimo se zapravo jako brzo. Svima vam želim da se odmorite odlično, da se radujete, da uživate sa svojima cijelo ovo ljeto. Ja gdje god da jesam, šaljem vam dobre vibracije uvijek i želim vam da ste svjesni toga da je uvijek i isključivo u našim životima samo dobro ispred svih vas. Puno, puno vas sve pozdravljam. Bok ekipa!